sa kolektivnim ugovorom koji ne možete promijeniti niti usmjeriti jer je tako propisano. A ja vam ovdje kažem, koliko god da ću biti direktor i koliko vrijeme, je šteta za ovo društvo. Prije ili kasnije će to netko shvatiti. Ovo što ste čuli, izjava je VD direktora Gradske plinare Zagreb, gospodina Gorana Popovića, na skupu radnika 18. listopada. Može li bilo tko zamisliti direktora koji dođe na skup radnika, pazite, ne na nekakav uži poslovni skup ili nekakav skup stručnjaka, nego na otvoreni skup radnika i kaže kolektivni ugovor je štetan za ovo društvo. Tako nešto ne može zamisliti ni Tomislav Tomašević, gradonačelnik Zagrebački. Čim je čuo takvu izjavu, isti čas naložio je holdingu da postavi novoga čovjeka na mjesto direktora Gradske plinare Zagreb. Nije Tomašević htio riskirati nemir među radnicima Gradske plinare Zagreb, pogotovo ne pred ogrjevnu sezonu. Dovoljna mu je lekcija bila ono što je naučio s buntom radnika u Čistoći. Pod hitno je sazvana skupština društva i donijeta je odluka o opozivu direktora Gorana Popovića s 30. studenim 23. godine. Smirila se tom odlukom uzavrela situacija u Gradskoj plinari Zagreb. Svaki početak novoga direktora bolji je nego nastavak vođenja društva koji radnici ocjenjuju lošim. I taman, kad je izgledalo da sve ide svojim najboljim tokom, eto ti nove priče. Umjesto da sve prođe profesionalno, u jednoj poslovnoj atmosferi predaje poslova starog direktora novom direktoru, puknuje glas da Goran Popović ostaje do kraja prosinca u Gradskoj plinari Zagreb i to sa svim statusnim prinadležnostima, odnosno s dosadašnjom plaćom i s pravom korištenja automobila. To bi vrijeme, priča se, koristio za primopredaju dužnosti. Ok, radnici se pitaju, ako je direktor opozvan s 30. studenim, je li zaista treba ostati kao zaposlenik tvrtke u mjesec dana primopredaje? Treba li uopće mjesec dana za primopredaju i koliko je njemu trajala primopredaja da bi mu sada trebao mjesec dana da preda dužnost i to cijelo vrijeme da bude na direktorskoj plaći i s pravom na službeni automobil? Hoće li možda službenim automobilom prenositi službenu primopredajnu dokumentaciju kad za to traži automobil? Sprdeju se radnici s tom karikaturalnom slikom direktora koji automobilom prebacuje dokumentaciju s jednog mjesta da bi je odnio novom direktoru na to isto mjesto. Još se pitaju, ako je gradonačelniku grada Zagreba za primopredaju dužnosti gradonačelnika glavnog grada Hrvatske trebalo svega nekoliko sati, zašto sada direktoru treba pun mjesec dana i još mu treba automobil za to? Radnici bi rekli, sve se događa preko njihove grbače. Vjerujem da će to biti riješeno u miru i na uobičajen način. Ali opet, puštena je priča i svi nestrpljivo očekuju rasplest, a obične proceduralne stvari, kao što je primopredaja, postaju predmet razgovora i pošalica. I možda bi to još nekako prošlo da se ne pojavljuju nove stvari i nova čudesa vezana za direktora koji će za 2 tjedna već biti bivši direktor. Naime, on će na račun Gradske plinare Zagreb, na službeno putovanje, na neku konferenciju ili nešto slično takvoga pod okriljem Hrvatske komore inženjera u London, pazite, u London i to od 30. studenoga do 4. prosinca. Dakle, otputovat će u London kao direktor Gradske plinare Zagreb i po logici stvari njen predstavnik, a na konferenciji će sudjelovati kao osoba koja nije zaposlena u Gradskoj plinari Zagreb jer je suključno 30. studenim dobio opoziv. Koga će zapravo tamo predstavljati, a put će mu platiti Gradska plinara Zagreb?
i zašto on uopće ide u London umjesto da se bavi primopredajom posla i da li uopće treba primopredaja posla, pitaju se radnici, kad u prva tri dana posla novoga direktora primopredaje neće biti, osim ako možda službenim automobilom ne odu obojica u London, pa će u automobilu prakticirati primopredaju posla. Ako nije tako, tko će dočekati novog direktora i hoće li on uopće do 5. prosinca doći kad mu nema tko predati posao? Puno je tu pitanja kojima se u pauzima zabavljaju radnici Gradske plinare Zagreb. Ali ima nešto što je radnicima vrlo ozbiljno i što im nije nimalo zabavno. Naime, praksa je da za svaki početak školske godine roditelji prvašića dobiju slobodan plaćeni dan. Taj prvi dan odlaska djeteta u školu uzbuđenje je za cijelu obitelj i za taj dan se dugo pripremaju i planiraju ga. U Gradskoj plinari Zagreb svi su se složili da to nije samo lijepa gesta kojom iz zajedničkog proračuna u koji svi ubacuju novčiće, plate i taj jedan dan roditeljima prvašića, a to je i značajna simbolična gesta tvrtke u potpori demokratskim mjerama, zaključivale su bivše uprave. I tako je bilo sve do ove godine. Direktor Popović ozbiljno je razmotrio stvar, sagledao je situaciju sa svih strana, premetao je stvari, što je prednost, što je mana, gledao je društvenu korist, gledao je solidarnost i poslovnu komponentu svega toga i prelomio je i odlučio je da takva gesta zapravo predstavlja prevelik trošak za Gradsku plinaru Zagreb i za 8 roditelja prvašića ove godine, radnika plinare, koji su upisivali djecu u prvi razred osnovne, prekinuo je dugačku tradiciju Gradske plinare. Pregrmili su to radnici, teška srca, ali odluku su poštivali. Gradskoj plinari Zagreb važan je svaki euro i svaki cent i što ćeš, prekinuta je lijepa tradicija, ali ostvarila se ušteda. Prihvatili su to radnici, ali traže isti aršin. Nekoliko stotina eura bio je problem za roditelje prvašića i održavanja tradicija, a nekoliko tisuća eura i preko toga neće biti problem ni za mjesečnu plaću bivšeg direktora, ni za korištenje službenog automobila bivšeg direktora mjesec dana nakon roka kad više nije tamo direktor i za put u London bivšega direktora. Što vi mislite? Hoće li takvo što narednih dana proći kod radnika Gradske plinare Zagreb? Ako vas zanimaju korijeni ove priče, preporučujem da pogledate video pod nazivom Prosvjed, koji je na ovom YouTube kanalu od 31. listopada i pogledalo ga je 900-tinjak radnika u Zagrebačkom holdingu. Ali isto tako najavljujem video o tome kako poslovna politika Gradske plinare Zagreb poskupljuje usluge građanima i tamo gdje ogromna poskupljenja nisu potrebna. Nisu potrebna i nisu nužna, a ipak se događaju. Zapratite ovaj YouTube kanal za nove priče.